Poštovani gledatelji Max Sporta, lijep vam pozdrav iz Varaždina. Nastavljaju se utakmice Super Sport Hrvatskog nogometnog kupa. Pred nama je dvoboj osmine finala u kojem se sastaju prvoligaši. Varaždin je domaćin Osijeku. Mario Kovačević je odlučio se za ovu postavu sa trojicom u posljednjoj liniji gdje su Jelenić, Škaričić i Pelumbi. Belcer kao zadnji vezni, još su u sredini Elezi i Puclin, na bokovima Banovec i Kolarić, Herrera i Domjanić prijete prema napred. Što se tiče sudaca, Igor Pajač je glavni sudac, njegovi pomoćnici su Vedran Đurak i Jerko Crnčić, četvrti sudac Goran Pečarić. S druge strane, kod Osijeka trener Rene Poms se odlučio za Malenicu na vratima. Malenica je taj koji brani u kupu, nije to nikakvo iznenađenje, četvorica su u toj posljednjoj liniji. Bartolec, Žaper, Čeberko i Leovac, Jugović, Bari u sredini terena, pa tu su još Caktaš, Klein-Hešler i Beljo i Mjerez prema naprijed. Caktaš na desnoj strani, evo njegovog ubačaja na Belju, prolazi to ipak na kraju pored gola. Zelenik šalje to prema naprijed, tu je bio Jugović. Leovac i onda Mjerez brani to na kraju Zelenika, ali traje još taj napad, pokušavaju sada gosti, tamo je bio Bari, još jedan ubačaj, Caktaš, gol! Vodi Osijek od 9. minute 1:0. Puclin puca, ali to je visoko preko gola. Dobar uplačaj, na kraju Mjerez glavom otišlo je pored vratnice. Žaper prema Belji, spušteno za Mjereza, puca Mjerez, ali nema preciznosti u njegovom udarcu. Udarac iz kuta, lopta u peterac, brani sjajno na kraju u ovoj situaciji Zelenika, 48. minuta. Presječena lopta je, sad se otvara mogućnost za Osijek. Bari je poslao loptu prema Belji, Beljo puca, prolazi to pored vratnice, 50. minuta. Mjerez u borbi za loptu, na kraju za Belju. Klein-Hešler pa Mjerez, Klein-Hešler u 16 i gol! 2:0 vodi Osijek, 54. minuta. Odlična kombinacija Osijeka, na kraju Klein-Hešler za vodstvo od 2:0. Čeberko, Beljo, Caktaš ide na Zeleniku, dvojica su uz njega, brani to Zelenika. Šego, puca Šego i na kraju brani Malenica. Eto udarca i Varaždina u ovom drugom dijelu. Šego. Prati ga tu Mjerez za Elezija. Ovo je bio ružan start i evo na kraju u ovoj situaciji odmah Pajač se povukao za stražnji džep i pokazao na kraju u ovoj situaciji crveni karton Čeberku.
Šego, lopta u 16 metara, ponovo Šego, ide to u ruke Malenice. Brodić, dobro se okrenuo tu Brodić i dalje vuče loptu Brodić, pa onda Šego, ima li prostora, ima, ali nema preciznosti u njegovom udarcu. Presjekao je Puclin, daje odmah za Šegu, dolazi i Pelumbi po ovoj ljevoj strani i onda ova lopta Šege nije došla do njegovih suigrača, traje borba za nju, Posavec se tu okreće, Posavec u 16 metara je Lezi, blokiran, Brodić, gol! 2:1. Brodić donosi nadu Varaždinu u sudačkoj nadoknadi, smanjio je na 2:1. Posavec pod prekršajem. I sad malo gužve ovdje. Bit će posla za Pajača. Tu su svi sada skočili i klupa Osijeka uz out liniju, da vidimo kako će se to sve skupa razriješiti. Naravno ima nervoze, još ona traje, tu Puclin sad u toj gužvi, još malo i on dijeli pravdu, nikako da se zaustavi, došao je i Zelenika, utrčali su sada i sa klupe Osijeka ovdje, ali vjerujem s namjerom da se sve to primiri, a ne da se još više zakuha. Što je donio ovaj pogodak Brodića, koliko nervoze na kraju u ovoj sudačkoj nadoknadi. Dakle, Pelumbi žuti, a to mu je drugi žuti i to je crveni karton za Pelumbija. Pa onda ovdje i Zelenika ide van igre. I njemu ide u ovoj situaciji crveni karton. Mance je zaradio također ovdje crveni karton. Koliko toga sve ima na kraju u ovoj cijeloj priči u 96. već minuti nakon ove gužve. Završilo je na kraju pobjedom Osijeka od 2:1 u jednoj na kraju dramatičnoj utakmici. Again, hard game for us, but I think we were much better today than in the last game here. And we showed from the first second that we want to win this game. We had very good chances. In my opinion, if we make the third goal, will be easier. And on the end was very close until the end, but in the end of the day, I think we deserve this victory today. Htjeli smo, vidjeli ste, moram reći da prvo vreme nismo bili dobri. Osijek nas je visoko gore napadao i nismo mogli uopće tu loptu iznijeti i zasluženo na kraju Osijek vodio s rezultatom 1:0. Drugo poluvreme s naše strane je bilo bolje, nažalost opet ta jedna greška i gol smo primili i otišli na 2:0, ali smo još uvijek vjerovali da možemo preokrenuti utakmicu. Evo, došlo je to isključenje i poslije toga smo mi pritiskali, vjerovali smo još uvijek, ali evo, dali smo taj gol. Već je bila sudačka nadoknada, bilo još možda 3-4 minute da uspijemo izjednačiti. Imali smo igrača više, ali nažalost na kraju smo se dali isprovocirati i evo, tako je na kraju ružno ispalo, ali kažem ništa, čestitam Osijeku na prolazu.